Obiteljski koordinator Udruga za ranu intervenciju u djetinjstvu nastavlja činiti velike stvari za djecu s različitim vrstama teškoća. Napredak koji se na djeci vidi zahvaljujući aktivnostima koje provode ističu iz udruge i glavni je cilj i svrha njihova rada. Oni nauče svašta što odnesu kod kuće i što možemo evo vidjeti ono, ne znam, sve kolegice koje kad rade uvijek ono poslikamo, objavimo na Facebooku, podijelimo roditeljima. Dosta roditelja ono se uvijek iščuđava, to moje dijete, pa kao kod kuće to ne prakticira. Tako da u stvari evo vidimo te nekakve stvari i vještine, sposobnosti, znanja koja pokazuju kada promijenimo nekakvo okruženje, kada mi imamo nekakve zahtjeve prema njima, oni u stvari pokažu čuda. Što se ostvaruje uz veliki broj različitih stručnjaka s kojima surađuju. U našem vježbalištu za djecu predškolskog uzrasta imamo fizioterapeute, imamo dva fizioterapeuta trenutno i fizioterapeutskog tehničara. Vježbanje na otvorenom vodenom profesorica tjelesnog, kolegice koje vode i kolege subotnje radionice su profila ili psiholozi, odgojitelji, učitelji, profesor hrvatskog, defektolozi, socijalni radnici. A svoje radionice provode u dva nova prostora koja su opremili kao učionicu i vježbalište. Uvijek gledamo da djeca dobiju nekakvu dozu razonode, odnosno slobodnog vremena gdje se oni mogu poigrati, podružiti, da im ne bude to samo rad, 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 jer onda znamo da se nekakva averzija javlja. U stvari, obzirom da smo mi udruga, to je onako prvotno nekakva ugodna aktivnost gdje djeca dolaze, druže se, a evo nesvjesno kroz su nekakvu igru i druženju u stvari ostvaruju različite dobrobiti. U udruzi potiču kako ističe cjeloviti razvoj djece, stoga u suradnji sa Županijskim paraolimpijskim savezom provode različite sportske aktivnosti. U zimskim mjesecima smo koristili prostor kuglane gdje su djeca evo kuglala se, pokazala svoje kuglačke umijeća koja su nas ovo iznenadila, a njih evo oduševila, i gdje smo vidjeli u stvari da dok dijete s teškoćom ne dovedemo u određenu situaciju, ne pružimo mu priliku da nešto proba, nismo ni sigurni u stvari kakve su njegove sposobnosti, koliko on može ili ne može. Ali evo moram priznati ono dobro ili loše što se mene tiče, da u stvari nas oni uvijek ugodno iznenade i da ih možda ponekad podcijenimo. A njihove su sposobnosti napominje često puno veće nego što se očekuje. Svoju svestranost pokazuju zanimanjem za kazalište i oni su bili dio ovogodišnjeg svijeta bajki. Kad idu kao grupa, svi uživaju, nitko od njih se ne ističe, uklope se odlično u evo jednu tako nekakvu javnu kulturnu ustanovu gdje se znaju ponašati, gdje uživaju kao sva druga djeca i gdje evo konačno imaju priliku biti dionici nečega što je možda nama svima drugima onako svakodnevnica i ono, ne moramo sad nekakve posebne napore ulagati. Stoga je na nama da im damo priliku, a oni će ju zasigurno iskoristiti.